Na kraju godine ili na početku nove godine uvijek je dobro provjeriti da li su neke vaše vrijednosti još uvijek aktualne. Naprimjer, da li već jeste uspješni i prema čijim kriterijima zaista jeste uspješni i zadovoljni. Zato to provjerite sa jednostavna tri testa. Prvi je dobro znati razlikovati postignuće i ispunjenje. Možemo imati sve. Možemo imati 15 kuća, vikendica, možemo imati jahte, ali ako nam ništa od toga ne izaziva ispunjenje, onda smo promašili cilj. Razum i osjećaj uvijek trebaju biti nekako u istom ritmu. Svaka stvar koju pozivate u vaš život treba vas i ispunjavati i gurati dalje. Drugi test je da razlikujete dramu i uzbuđenje. Vjerujem da u vašoj okolini ima puno ljudi koji su drama kraljice. Nemojte zaboraviti da je ljudsko ponašanje potaknuto dobrom namjerom, no svako dobru namjeru doživljava na drugi način. Ipak drama, odnosno previše drame, upućuje i na nedostatak radosti i nezadovoljstvo. Uzbuđenje je odlično, ali drama je pravi kradljivac energije. Zato smanjite dramu. Ima je zaista dovoljno oko nas. Treći test je da provjerite da li ste otporni na tuđe mišljenje. Svakako je dobro čuti mišljenja drugih ljudi, ali još je bolje slušati sebe. Što će se desiti ako previše slušate druge ljude? Vaš autentični glas nećete čuti, a to se ne smije desiti. Jer naime, jedina osoba koja će vam cijeli život biti zanimljiva je zapravo vaša osobnost. Zato si dajte priliku da čujete vašu autentičnu istinu. Redizajnirajte vaše vrijednosti i vaš osjećaj sreće. I ne manje bitno, uživajte u procesu.